Gradsko vijeće donijelo odluku o raskidanju ugovora s koncesionarima na Pločama uz bojazan da će ih oni tužiti. Odvjetnik koncesionara potvrdio da su već poduzeli neke postupke, a kad im stigne rješenje, diče i tužbu. Za to vrijeme grad mora funkcionirati bez elektrovučnih vozila. Nakon što je do zapovjednik odreda naoružanih brodova Vladimir Onofri negodovao zbog nepozivanja dubrovačkih branitelja na svečanost otvaranja Pelješkog mosta, režiser ceremonije Krešimir Dolenčić dubrovačkim braniteljima poručio da se slobodno prijave. Opća bolnica Dubrovnik ima svibanjskog rekordera po neto isplaćenoj plaći u hrvatskim bolnicama. Za 20 radnih dana bolnica doktoru isplatila na račun više od 57.000 kuna. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite vijesti. Osim o Areni, Lapad, proračunu, Gruškom akvatoriju i vraćanju plaća, na jučerašnjoj sjednici gradskog vijeća raspravljalo se i o odlukama o komunalnoj i ugostiteljskoj djelatnosti, razini buke tijekom javnih manifestacija te subvencioniranju obrazovnog materijala. Bruna Papić. O promociji Dubrovnik pasa jučer je bilo mnogo rasprava u gradskom vijeću, a sam gradonačelnik nadodao je još jedan benefit za one koji ga kupe. Dakle, samo je dodano ono prethodno zauzeno stajalište, a to je da svi oni koji kupe Dubrovnik pas ostvaruju besplatno zaustavljanje na pilama. Prethodno je to bilo kod drugih slučajeva po prethodnoj odluci kada kupe recimo ulaznicu muzeja i slično, a sada upravo da bi popularizirali i aktivirali više trošenje, odnosno kupovinu Dubrovnik pasa, na osnovu toga se ostvaruje besplatno zaustavljanje. Dulje od očekivanog trajala je rasprava oko razine buke na javnim manifestacijama. Upozoravao se na buku i kafiću Cele, upozoravao se na buku koja dolazi iz starace Revelina, koja maltretira i grad i Ploče. I nažalost, pokazalo se da jednostavno bilo komunalni redari, bilo policija nisu bili u stanju nositi se sa tim problemom. To je odluka koja se tiče zapravo one buke koja se događa kroz javne manifestacije, a ona buka koja se događa kroz privatne zabave, organizacije i tako dalje, ona je definirana ovom prethodnom odlukom gdje se putem komunalnog redarstva jasno definirala pravila kako i na koji način će se reagirati. Da grad Dubrovnik može i zaista bi trebao instalirati fiksne mjerače buke. Točka oko koje se digla bura u javnosti ostala je bez veće rasprave, a njom su se ukinule određene subvencije za obrazovni materijal. Ja znam, znala bih reći, a to ću ponavljati dok postojim, da nekomu treba kupiti i cipele, i torbu, i pribor, i da besplatnu marendu, a nekomu ne treba ništa. Nažalost, nismo uspjeli pronaći oko 500.000 kuna u ovom rebalansu proračuna za te osnovne školske materijale koje zapravo roditelji moraju kupiti ukoliko im djeca pohađaju osnovnu školu. Evo, meni je zaista krivo što grad Dubrovnik to nije uspio napraviti. U međuvremenu se prihvatila odluka o plaći gradonačelnika i zamjenice, odnosno vraćanju njene osnovice na period prije pandemijske krize. A o odlukama i zaključcima s jučerašnje sjednice u emisiji na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti razgovaramo s vijećnicima Željkom Ragužem i Đurom Caporom. Kroz povijest uvijek znali izabrati pa će znati buduće. Vi ste kraj smeća, uzimali ste tamo otpad sa kruzera i skrcavali ga gore kod nas na Grabovici koja je prenakrcana. A s druge strane, Zagreb je grad... Mi trebamo pokazati kako se to radi. Zagreb je grad gdje su pročelnici vašeg idola gospara Bandića, pa i on sam noćili mjesecima u Remetincu. O tom gradu i tim vremenima vi govorite s nostalgijom. Ja govorim sadašnje stanje. Gradski vijećnici prihvatili su i pokretanje raskida ugovora koncesionarima na Pločama, nakon rasprave koja je uključivala dvojbe oko utuživosti te odluke, ali i kritiku za izbor mjeseca u kojim su se radovi na pretovarnoj zoni pokrenuli. Hoće li koncesionari, koji već 10 dana ne obavljaju opskrbu grada, pravno reagirati na ovakav postupak, zna Ivana Smilović. Ima dostave, nema dostave. Raskida se ugovor, ne raskida. Sukobi oko pretovarne zone na Pločama ne prestaju već tjednima. A sada donekle zaključak na gradskom vijeću. Vijećnici su nakon rasprave podržali pokretanje raskida ugovora. Nakon svega toga su oni odlučili ne raditi, misleći da će na taj način nas stjerati u skripac i da ćemo mi odustati i reći ajde odradite još ovo ljeto.
da su mu rekli ajde odradite ovo ljeto, dosla bi jesen, pa bi rekli nemoj jesen, pusti ih jesen, pa bi došlo zima, pa nemoj zima, pa će proljeće i tako dalje. Dakle, nered, za nered mora postojati jasan odgovor, a ovo je odgovor. Nered na Pločama traje 5 godina. Zašto je Matu palo na pamet sada u srpnju da to napravi? Zato što je vidio lijepi projekt. Projekt je lijep. I prva i druga faza. Super. Ali postoji jedno pravilo koje se sada primjenjivao sa pokojnim Rudenjakom. Kad pčele nose med u košnice, ne diraj. A diranje u košnice može izazvati ubode ili u ovom slučaju pravne posljedice, što je neke vijećnike i zabrinulo. Naš upravni odjel je utvrdio da su koncesionari višestruko prekršili ugovor. Ugovorna odredba kaže, ako koncesionar višestruko prekrši ugovor, onda ga isti moramo raskinuti. U odluci o komunalnom redu stoji da prostor mora biti ograđen. Zato vam govorim da postoje potencijalni problemi koje možemo imati na sudu. I danas ovom odlukom mi ovdje svi preuzimamo odgovornost. Do sad ste bili vi odgovorni do ovog trenutka. Međutim, sada mi svi prebacujemo odgovornost na sebe. Mi sad trebamo donijeti odluku, hoćemo li reći gradonačelniče bravo, vjerovat mu tim gradskim službama i pravnicima, ili ćemo reći gradonačelniče slušaj, tamo mi ukini komunalni red. A hoće li zaista biti pravnih posljedica, provjerili smo kod odvjetnika koncesionara. Mi smo već pokrenuli neke postupke, a naravno po zaprimanju odluke službenom pokrenut ćemo i sve druge odgovarajuće postupke. Dakle, idemo u tužbu svakako. Prozivalo se koncesionare da nisu došli na sastanke, kao i da su imali zahtjeve van ugovora. Ovo dakle nije istina da mi nismo došli na sastanak, to čak i piše u obrazloženju ove odluke da je sastanak nije mogao biti održan jer oni nisu mogli odgoditi ga za par sati. A što se tiče naših zahtjeva, naši zahtjevi su bili usmjereni čisto prevladavanju postojećih problema. Dakle, problem je nastao 23. lipnja. Kada je grad odlučio razmontirati pretovarnu zonu. Do 23. lipnja problema nije bilo. Dakle, mi smatramo da su svi problemi nastali isključivo i jedino zbog radnji grada Dubrovnika. Priča ovdje definitivno ne završava, jer i kad bi sve išlo kako je na gradskom vijeću zamišljeno, novi natječaj raspisao bi se tek u rujnu. Dotad se stanovnici, ugostitelji i razno razni drugi korisnici usluga moraju snalaziti kako najbolje znaju, što je u sezoni posebno zahtjevno. Na sjednici gradskog vijeća usvojen je prijedlog pravilnika o prometovanju ulicom Branitelja Dubrovnika u smjeru kretanja Boninovo-Pile. Prometovanje u smjeru Boninovo-Pile dozvoljeno je prijedlogom pravilnika isključivo vozilima komunalnog linijskog prijevoza putnika, vozilima s dozvolom i vozilima s prednošću prolaska. Dozvola se može izdati za službena vozila institucija od javnog interesa, koje imaju sjedište na području povijesne jezgre i lokacijama kojima se pristupa iz smjera Boninovo-Pile. Ne vidim razloga da to tako bude. Ja ne vidim da te institucije imaju prednost, ne znam, nad nekim drugim institucijama. Zašto bi službenici, prvo zašto oni imaju službena vozila, to je vrlo diskutabilno. Onda i ako ih imaju, zašto oni ne bi kao svi drugi građani grada Dubrovnika išli okolo na posao, nego bi išli skraćenim putom, pa nisu oni neke hitne službe. Ja ne znam na koga se točno odnosi Maro, ali ono za koga se zalaga, za koga smatram da treba, to je dom umirovljenika koji je na tom potezu. Dozvolu će moći dobiti i autobusi koji prevoze putnike s brodova na kružnim putovanjima iz luke Gružna Pile, ali ne uključuju izlet i udovoljavaju europskoj ekološkoj normi motornih vozila Euro 6. Ja želim vjerovati da se ovdje ne krije nešto što bi određene pojedince stavilo u privilegiran, odnosno drugi položaj. Da li će pročelnice taksi moć dobiti dozvolu da voze dole? Ne. Neće. Hvala, nema, slažem. Vijećnici su upozorili da promet onda treba pojačano kontrolirati, jer će doći do dodatnog opterećenja na potezu između Boninova i Pila. U Palači Ranjina održana je prezentacija pred investicijske studije melioracije Kunavovskog polja vrijedne 600.000 kuna, koju su zajednički financirale Hrvatske vode i Dubrovačko-neretvanska županija. Mija Josipović. Melioracija, odnosno osposobljavanje 425 hektara Kunavovskog polja za prehrambene i druge potrebe, važan je projekt za županiju. Kao jedan od ciljeva je i komasacija polja. Uređenje polja na takav način da sve površine budu aktivne, da se riješi imovinsko-pravni odnosi. U ovoj fazi se utvrđuje mreža kanala, mreža
putova u samom polju. Predložena su najkvalitetnija, najbolje rješenja. Vjerujem da će ona biti i prihvaćena. Rokove za izvođenjem radova i njihov završetak teško je predvidjeti, poručuju izvođači. Realno kad se krene u izgradnju i kad su riješeni imovinsko-pravni odnosi što će se stvoriti kroz ovu komasacijsku proceduru, taj projekt se može izgraditi za godinu i pol do dvije godine, znači baš investicijski da se riješi, jer će imati sve preduvjete da taj posao se što brže odradi. Izvjesno je da ćemo u idućem periodu na temu intenzivno raditi, da ćemo, nadam se, kroz iduće dvije, tri godine i većinu tih problema riješiti. I županije i općine Konavle smatraju projekt vrlo složenim, ali kažu kako su se ipak stekli uvjeti za realizaciju. Mi već intenzivno na ovom projektu radimo dvije godine, već smo otprilike nekih stotina tisuća kuna uložili. I evo, nadamo se da ćemo zajedno ovih dana potpisati jedan još sporazum sa županijom gdje ćemo obuhvatiti određivanje cijele komasacijske gromade u Konavskom polju gdje iza toga slijedi nadioba zemljišta. Koliko je to zahtjevan projekt, danas sam to isto tako istaknuo, prilike je negdje oko do sad detektiranih 1400 vlasnika i suvlasnika u Konavskom polju. Cijeli projekt melioracije Konavskog polja vrijedan je 600.000 kuna, a financira se od strane županije i Hrvatskih voda. Tužna vijest. 38-godišnji Pero Svilokos iz Dubrovnika, koji je nestao 13. srpnja, pronađen je mrtav u Mađarskoj. Tužnu vijest potvrdila je policija, a istraga će pokazati okolnosti ove tragedije. Istog dana po objavi vijesti Svilokosovo ime je uklonjeno s nacionalne evidencije nestalih osoba. Pero Svilokos nestao je prošle srijede, 13. srpnja, kada se udaljio s mjesta prebivališta u smjeru Mađarske. Nažalost, višednevna potraga za nestalim Dubrovčaninom rezultirala je tragičnim ishodom. Nakon što je dozapovjednik Dubrovačkog odreda naoružanih brodova Vladimir Onofri izrazio svoje negodovanje zbog toga što na svečanosti otvaranja Pelješkog mosta ne sudjeluju dubrovački branitelji, režiser ceremonije Krešo Dolenčić odgovorio je neka slobodno dođu. Mije Josipović. Do zapovjednika Dubrovačkog odreda naoružanih brodova Vladimira Onofrija začudila je činjenica što pozivnicu na otvaranje Pelješkog mosta nisu dobili njegovi članovi. I nas ne šljivi niko, ni mi nikoga, OMB je specifično stvarno. Ali malo se razmišljam, ako je to povezivanje Hrvatske, a u ratu je jedna poveznica bila OMB, zašto ne bi ljudi učestvovali? Mislim, u krajnom slučaju je miritav. Ja nisam zato da se branitelji pačaju u sve i svašta, ali ovo je jedna fina stvar. To je u krajnom slučaju i prvi put da se prelazi preko mosta nekako. Pa ajde, daj ti ljudima, nisi ništa da, ali daj im bar taj gušt. Dodaje kako mu ideja nije bila poticati svađe ni prepucavanja s organizatorima. Htio je omogućiti braniteljima sudjelovanje na svečanom otvaranju i spajanju Hrvatske. Režiser Krešimir Dolenčić poručuje braniteljima da mogu doći, ukoliko naprave spisak dolaznika. Tako će se među njima naći najstariji živući član ONB-a. Ljudi su jako fino reagirali, pa čak i režiser, pa i udruga spiska mornarice. Nema ljutnje. Ja sam poslao udrugi, ne, to ne može pojedinac, ja sam poslao udrugi četka. Mora bi spisak, mora bi motori, sa oni se šalu, jesu skuteli motori, ja govorim jesu i bicikle, ja govorim ko će od njih tripa, tripo ima svoj APN, pa kad ga uhvati policaja sa onom kacikom građevinskom, onda reka 700 kuna, kako ja imam 1200 penzi? Tripo je će sad 37. navršiti 90 godina i treba tripa odvesti makar auto i APN-om ga pušti da ide na čelu kolone. Kroz smijeh kaže kako ga je strah da mu njegovi članovi sada ne otkažu dolazak, i to samo iz inata. Sad se može lako dogoditi da, kako su ovi svi teštardi, da reću, e, sad ja neću. Ja govorim, ne, lipo, napravite spisak, mora bi spisak, to je ipak protokol. Protokol mora i sigurnosne službe zna ko tamo dolazi i što ono. Tako da, što se mene tiče, to nisu pozvani samo pripadnici OMB-a, nego dubrovački branitelji. Koji ima volje, doš motorom i proš preko mosta. Prvi put proš preko mosta i za Nevere i Pulića je ipak imao u životu neko značenje. Zbog Onofrijevog apela svečano će otvaranje Pelješkog mosta uveličati članovi ONB-a.
a dozapovjednik zaključuje kako je to ipak velika čast i gušt za sve branitelje. A povijesni događaj otvaranja mosta uživo pratite na Libertas i N1 televiziji. Naši reporteri udružit će snage u specijalnom programu u utorak 26. srpnja. Sa obje strane mosta naši reporteri javljat će se uživo od jutra kako bi vam prenijeli svaki detalj povijesnog otvaranja. 2404 metra, 2 milijarde kuna, 3,5 godine gradnje. Nakon desetljeća čekanja i bezbroj obećanja, napokon je gotovo. Dubrovačko-neretvanska županija postaje teritorijalno i prometno povezana cjelina, bez zaustavljanja na granici u Neumu. Hrvatska zemlja, slovenska vizija, kinesko znanje, europski novac. Svečano otvorenje i puštanje u promet Pelješkog mosta. Pratite zajednički program N1 televizije i televizije Libertas. U utorak, 26. srpnja, uživo u posebnom izdanju N1 Newsnighta. U posljednja 24 sata zabilježena su 1793 nova slučaja zaraze koronom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj je danas ukupno 10.965. Među njima je 578 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 15 pacijenata, a preminulo je 7 osoba. U našoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno 86 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavile su se 83 osobe. U posljednja 24 sata obrađena su 253 uzorka. U općoj bolnici Dubrovnik trenutačno je hospitalizirano 14 osoba pozitivnih na koronavirus. Prema podacima koje je iz liječničkih krugova neslužbeno dobio Jutarnji list, liječnik iz opće bolnice Dubrovnik svibanjski rekorder kada se gleda neto isplaćena plaća. Riječ je o plaći za travanj koji je imao 30 dana, odnosno 20 radnih dana. Na njegov račun bolnica je uplatila više od 57.000 kuna. Prema neto isplaćenoj plaći, jedan od liječnika opće bolnice Dubrovnik srušio je hrvatski rekord za svibanj, o čemu je izvijestio Jutarnji list. Radi se o cifri od 57.362 kune i 68 lipa, što je oko 100.000 bruto. Neslužbeno doznajemo kako se ne radi o redovnom primanju, već korekciji na plaću, u vidu isplaćenog neiskorištenog godišnjeg odmora. Ravnatelj Mario Bekić danas nije htio istupati u medijima. Uopće bolje se dobro, nek situacija i dalje ne promjena, mučimo se sa nedostatkom osoblja, naravno da se zbog toga gomilaju prekovremeni sati, da ljudi rade dosta više nego što bi trebali, tako da iznenađuje, nisam vidio do duše platnu listu tu koja je sporna i da li se tu radi o prekovremenom radu ili možda o mogućem nekim zaostacima. Opća bolnica Dubrovnik trenutno isplaćuje zaostatke i za prekovremeni rad i za osnovicu 6%. Sad se gomilaju, tako da ovako plaće izvuče možda na prvu velike kod pojedinih liječnika ili sestara, međutim kad se malo bolje pogleda, analizira, onda se vidi da je taj liječnik ili sestra odradila duplu ili troduplu satnicu. Ova isplata zasigurno dodatno privlači pozornost kad se uzme u obzir koliko osoblja nedostaje općoj bolnici Dubrovnik i kad bi se taj problem počeo rješavati, bilo bi i manje prekovremenih sati, jer trenutno liječnici, sestre i tehničari povlače barem 3 puta više nego što bi trebali. A oko brojka se lomimo, ali po našim nekim procjenama sigurno 300 medicinskih sestara nedostaje. Sigurno 300. A kako je prekovremeni rad bolje plaćen, onda se razlika na plaći itekako vidi. U ovom slučaju riječ je o plaći za travanj, koji uključuje 20 radnih dana. Iz bolnice su najavili kako su pripremili odgovor na ovu temu koji će sutra pustiti u javnost. I danas se u bolnici dobrovoljno darivala krv. Najtraženije krvne grupe trenutno su A+ i 0. Iz Crvenog križa pozivaju sve da se uključe u akcije darivanje krvi, jer nagrada je najveća moguća, spašavanje nečijeg života. Mija Josipović. Dobrovoljni darivatelji krvi svjesni su kolika je važnost krvi u spašavanju ljudskih života. Evo, nije prvi put, nego 16. Nekako odlučim se svaki put vraćati jer
volim na neki način, ajmo reći to tako, pomoć ljudima, pa evo barem kroz ovaj način, pa stvarno i pozvao bi sve koji su zdravi i koji mogu, ako ne mogu na neke druge načine pomoći, pa barem da doniraju krv, jer to dosta znači našoj bolnici i svima kojima je to potrebno. Evo 10. put danas. Pa nekako to mi se čini kao najmanji doprinos koji mogu ja dati za neki, možda spasim nekad nekome život. Recimo to stvarno darivanje krvi oduzme nekome pola sata što taj dan dođe tu. Ako si zdrav, to stvarno nije nikakav problem 2 ili 3 puta godišnje, ovisno da si muškarac ili žena. I mislim, spašava živote. Na današnjoj akciji darivanja krvi najtraženije su bile krvne grupe A plus i nula. Iz Crvenog križa kažu kako se do 11.30 skupila dovoljna količina upravo tih krvnih grupa. Dalo ih je 11, 11 ljudi je dalo krv, 16 ih je bilo i tako. Pa prijašnjih akcija je bilo po 40, 50, nekad 30 i tako. Sve to dobro, sve preko 20 i takvih je super. Sve zdrave osobe pozivaju se na darivanje krvi. Na ulazu u bolnicu prije samog darivanja krvi obavi se jedan brzi pregled kako bi se provjerilo zdravstveno stanje potencijalnog darivatelja. Tako se nađu i oni koji iz nekog razloga ipak ne mogu dati krv. Ne može davati oni koji imaju visok tlak, nizak tlak i tako ono. Tijekom ljetnih mjeseci pojačana je potreba za krvlju, posebno za dvije krvne grupe A plus i nula. Odaziv je ovoga puta bio nešto manji nego na prijašnjim akcijama. Svega 16 potencijalnih darivatelja, od kojih je 11 moglo dati krv. Suvremena fotografkinja Dubrovkinja Mara Bratoš u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik predstavila je 27 godina svog rada, i to izložbom Istina. Izložba obuhvaća izbor portretistike vlastitih aktova nastalih u ciklusima od 1995. do 2022. godine. Za koncepciju su zaslužne umjetnica Mara Bratoš, te kustosica izložbe i autorica teksta u katalogu Petra Golušić. Tehnike se izmjenjuju, od analognih do digitalnih zapisa. Fotografirano tijelo prikazuje se u cjelini ili u dijelovima. Pozira se. Moguće je polako i duboko pratiti transformaciju impostacije ženskog lika, bilježenog istančanom estetikom, kakvoćom i oštrinom uvida u režiranim scenama. Tjelesnost viđena kroz nasuprot postavljen objektiv, ulazak je u univerzum bića koje se predstavlja, stoji u tekstu kataloga. Izložba ostaje otvorena do nedjelje 4. rujna. Tema je tijelo, mijenje na tijelu jedne žene. Rekla bi da je to ujedno i sazrijevanje jedne žene. U ovom slučaju su autoaktori i autoportreti, pa sam to ja, ali mislim da se većina žena može naći kroz ovu izložbu. Ima dosta novih radova, čak 12, 10 iz 22. i 4 iz 21. Ali sve skupo ima 48 radova, to je jedan veliki ciklus koji se snima 27 godina. Nakon 2 godine pandemijske pauze, vrijeme je za Divlju ligu. Na rasporedu su kvalifikacije za glavni turnir koje započinju danas. Igraće se 2 susreta i to u Platu. Prvi dan Divlje lige otvara kvalifikacijska grupa A i susret Batahovina s Rebrenom. Taj se susret igra od 17.30, a od 18.30 igraju Lukovica i Plaža ispod Petke. Sosjepan Mali Muo i Plaža ispod Katamarana su također u kvalifikacijskoj grupi A, no oni su u prvom krugu slobodni. Sutra se igraju 3 susreta kvalifikacijske grupe B, i to na Proporeli od 17.30. Nastavljamo sa vaterpolskim vijestima. Jučer je na Gruškom bazenu kompletiran polufinalni turnir Kupa Hrvatske za mlađe kadete. 8 momčadi sudjelovalo je na polufinalnom turniru mlađe kadetskog Kupa Hrvatske u Gružu, a u isto se vrijeme odigravao drugi turnir u Zagrebu. Riječ je o 2009. godištu. 4 najbolja iz Gruškog i 4 najbolja iz Zagrebačkog turnira plasirala su se na završni turnir. Među njima ovoga puta nisu mladići iz Dubrovačkog juga, turnir su zaključili na 5. mjestu. Momčad trenera Željka Vukčevića upisala je 2 pobjede i 3 poraza. Plasman u finalni turnir izborili su pak mladi vaterpolisti Korčulanskog plivačkog kluba. Dubrovački košarkaš Mario Hezonja novi je član Real Madrida. Nakon NBA avanture Hezonja se prošle godine vratio u Europu.
prvo grški Panathinaikos, potom ruski Unix, da bi danas na službenoj Twitter stranici madridskog kluba osvanulo kako je 27-godišnji dubrovački košarkaš novi član. Treći je to Dubrovčanin u kraljevskom klubu. Za Real su igrali Ante Tomić i Domagoj Proleta. Dubrovnik je magnet za hollywoodske zvijezde, ali i za one sa sportskog olimpa. Nakon Davida Beckhama u goste nam je došao Novak Đoković. Nakon što je osvojio Wimbledon, ukupno 21. Grand Slam u svojoj karijeri, slavni tenisač Novak Đoković zasluženi odmor provodi na dubrovačkom području. Počastio se u gastro oazi na Šipanu, a potom je svratio i do grada gdje nije mogao ostati neprimjećen. Sugrađani i prolaznici koji su ga prepoznali htjeli su se fotografirati s njim, a on je rado popričao sa svima i pozirao pred fotoreporterom. Na red su došle i servisne informacije. Zbog neophodnih radova na srednje naponskoj mreži sutra 22. srpnja, ukoliko vremenske prilike dozvole, doći će do prekida opskrbe električnom energijom u vremenu od 8 do 11 sati u naselju Kovače Brijeg Slano. Također sutra 22. srpnja doći će do prekida opskrbe električnom energijom u vremenu od 7 do 9 sati u naselju Duba Stonska. Zbog izvanrednih radova na vodoopskrbnoj mreži danas će bez vode biti dio obale Pape Ivana Pavla II. Od ulice Pomoraca do Batahovine u periodu od 18 do 21 sat, javljaju iz vodovoda. Na zahtjev tvrtke Čistoća d.o.o. u noći s petka 22. srpnja uvodi se privremena prometna regulacija u ulici Branitelja Dubrovnika i na Pilama. Radi pranja navedene ulice i područja Pila dana 22. srpnja u petak u vremenu od 2 do 6 sati vrijedit će privremena regulacija prometa, a koja će se uspostaviti postavljanjem odgovarajuće signalizacije, prometnih znakova i druge opreme. Pozivaju sve sudionike u prometu da se pri kretanju navedenim područjem pridržavaju uspostavljene regulacije prometa. Dežurna je ljekarna Gruž. Za Dubrovačko-neretvansku županiju do sutra je prognozirana umjerena opasnost od pojave toplinskog vala, dok je za prekosutra, za subotu 23. srpnja, prognozirana velika opasnost od pojave, stoji u obavijesti Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije. I sutra sunčano i vrlo vruće. Vremenska prognoza. Danas je sunčano i vruće, uz slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar prema otvorenom moru i sjeverozapadni. Najviše dnevne temperature zraka u Dubrovniku oko 33 Celzijeva stupnja. Temperatura mora iznosi 23. U podne je u Lapadu i na Gorici bilo 29, Gruž Mokošica 32, Župa Dubrovačka i Cavtat 31, a Gruda 34 Celzijeva stupnja. Korčula 31 stupanj, Trsteno i Lastovo 29, Mljet 26, Ploče i Ston 33, a Metković najtopliji s 35 stupnjeva. I sutra sunčano, na Jadranu još u noći i ujutro burin koji će sredinom dana okrenuti na jugozapadni i zapadni vjetar prema otvorenom moru i sjeverozapadni. Najniže temperature zraka u Hrvatskoj od 21 do 26, a najveće dnevne kretaće se i do 38 Celzijevih stupnjeva. Za vikend na Jadranu pretežno sunčano i u većini krajeva vrlo vruće. Za Dubrovačko je područje sutra prognozirana velika opasnost od toplinskog vala, a u subotu, nedjelju i ponedjeljak vrlo velika opasnost. Nastavlja se nepovoljan biometeorološki utjecaj kojem su uzrok visoke temperature zraka u cijeloj zemlji. Danju će biti vruće, u najtoplijem dijelu dana ponegdje i vrlo vruće. Upozorava se na izbjegavanje suvišnih napora, osobito srčanim bolesnicima, a uz laganu prehranu treba uzimati dovoljno tekućine. Za vrijeme boravka na otvorenom obavezno se zaštititi od UV zračenja, navodi se na stranici Državnog hidrometeorološkog zavoda. Dragi gledatelji, toliko o današnjim vijestima Libertas televizije. Za nekoliko trenutaka započinje naša emisija na dnevnoj bazi u kojoj danas gostuju Đuro Capor i Željko Rakuš. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.